procedure koja kaže prvenstveno da to nije preplaćeno, kaže da nisu u pitanju europska sredstva, nego da su u pitanju nacionalna sredstva. Vjerujete li njoj ili europskim istražiteljima? Ja ne vjerujem ministrici u vlade Andreja Plenkovića koji je zamijenio 28 ili koliko već ministara. Ne vjerujem ministrici u vladi gdje je premijer koji je izveo recimo plin za 1 cent kao jednu aferu koju još uvijek nemamo epilog. Ne vjerujem ministrici u vladi koja recimo jednu Franu Barbarića još dan danas nije razriješila dužnosti predsjednika uprave HEP-a. Ne vjerujem ministrici koja sjedi u vladi, čija nas zapravo ovakva ponašanja koje mi svi plaćamo, na godišnjoj razini kao društvo koštaju negdje oko 13% BDP-a kroz korupciju. Ne vjerujem ministrici u vladi koja jednostavno skriva apsolutno sve, dakle ne pokazuje, nema transparentnosti. Ne vjerujem Andreju Plenkoviću kada govori vjerujte meni, a ne podacima koje vidite sami. Dakle, to je ta jedna obmana. I, nažalost, se mora događati da europski istražitelji su jedina institucija uz određene novinare i određene oporbene stranke koje rade u borbi sa koji se bore protiv korupcije u Republici Hrvatskoj. Prema tome, na vaše konkretno pitanje, ne vjerujem joj. I nadam se da će to dobiti epilog, kao i afera software koja je bila prisutna u ministarstvu europskih fondova gdje je bila ministrica Tramišak. Tamo se još nije razriješila afera gdje su bile određene prijetnje toj ministrici da ako pisne da će biti krvi do koljena i tako dalje. Dakle, ni tu nemamo razrješenje. Prema tome, ne samo da ne vjerujem, nego jedinu još nadu koju još polažemo jesu takve institucije koje su neovisne, nisu na daljinski premijeru kao što je to recimo DORH, kao što je USKOK i tako dalje, nego su na svojoj plaći objektivno i neovisno istražuju takve slučajeve. Iskreno se samo nadamo da će ta afera doći do svoga epiloga i da će konačno neko u Hrvatskoj odgovarati za svoje postupke. Zašto? Jer bi to bila poruka konkretno sad ovim stvarima i ovim malverzacijama i nepravilnostima koje se događaju u HEP-u, jer će reći i to vam je isto europski novac, EBRD i EIP, to je europski novac, da će netko odgovarati za postupke da se naše institucije, kompanije, ministarstva i tako dalje koriste za izvlačenje novaca kao da smo bankomat.